Čelni ljudi Istarske županije i obrazovnih ustanova koje će mu biti domaćin najavili su ovogodišnje 7. izdanje Festivala zavičajnosti koji će se održati u Buzetu, Puli i Marčani. Institucionalizacija zavičajne nastave u predškolskim ustanovama te osnovnim i srednjim školama Istarske županije započela je 2014. godine na inicijativu tadašnjeg župana Valtera Flega s ciljem da djeca steknu znanja o svom zavičaju. Mene doista oduševljava kad vidim koliko naši mladi ljudi, da li je to predškolski odgoj, osnovna škola ili srednja škola, s koliko entuzijazma prihvaća ovaj program. Dakle, mi smo osigurali u proračunu 131 tisuću eura, ne mali novac, ali s druge strane mislim da je to itekako opravdano, jer držim da trebamo naše najmlađe podučavati o temama koje se tiču naše regije, naše Istre, naše zavičajnosti. Ove godine na festivalu sudjeluju ukupno 94 ustanove. Od toga dječjih vrtića 25, osnovnih škola 46, te srednjih škola njih 23. Osim samih festivala zavičajnosti, treba naglasiti da je ovo projekt koji se događa, o čemu će više kolegice tijekom cijele godine. Osnovna je ideja da se to predstavi samo zajednici u kojoj se događa ono što djeca naravno rade, ali naravno to predstavljamo i na drugim medijima, tako da imamo i web stranicu na kojoj se između ostalog možete vidjeti, nalaze se uradci, kratki filmići onoga što i kako je rađeno. Dovoljno je ukucati za nas, zavičajna nastava. 7. po redu festival zavičajnosti za srednje škole održat će se u petak 17. svibnja u Buzetu ispred hotela Fontana. U sklopu ovog festivala osmislili smo jednu interpretacijsku šetnju starim gradom koju će voditi naši učenici u kostimima koje smo pripremali u ovim zavičajnim projektima. Bit će kostimirani u ove likove i vodit će učenike, sudionike festivala zavičajnosti po starom gradu, upoznati ih malo sa starim gradom Buzetom, a isto tako i sa tom nekom povijesti. Ovogodišnji festival za osnovce održava se u Puli 24. svibnja u osnovnoj školi Kaštanjer, gdje će se okupiti učenici svih osnovnih škola Istarske županije. Nakon okupljanja biti će izveden kulturno-umjetnički program, a zatim počinju radionice. Tijekom izložbenog dijela istovremeno će se izvoditi tri radionice, tako da će to biti ne samo izložbeno, nego interaktivno, u kojima mogu sudjelovati i mentori i učenici i svi gosti koji se žele uključiti u te radionice, znači od crtanja i oslikavanja značajnih spomenika i flore i faune Istre, zatim izrada torbica i na kraju mozaički pojedinačno, kako se budu napravili posebne 10x10 crtani radovi, to će se objediniti u jednu zajedničku mozaičnu sliku. 27. i 28. svibnja u Marčani će se održati završna prezentacija projekata Festival zavičajnosti. Spremili smo 17 lokacija na našoj općini. Znači, sa svim tim domaćinama i djecom, znači kreću po lokacijama, kreće se u Rakalj gdje će tamo i dočekat na Svetoj Agnjezi, upoznavat će rakljanski lonac, nakon toga će pogledati samo niklo bilje, izrađivat će razno razne sapune, kremice koje šantule naše, udruga Šantula radi. Nakon toga imaju lokaciju u Krnici gdje je jedan mladi poduzetnik našeg područja, Api Raponja, pa će se upoznati sa pčelama. Drugi dio programa odvijati će se u dječjem vrtiću Vrtuljak u Marčani od 17 do 20 sati, gdje će ustanove uključene u projekt prezentirati projekte koji su tijekom godine realizirali.